U Vinkovcima otvorena nova zgrada Centra za konverziju podataka Državne geodetske uprave dio je to strategije uspostave digitalne arhive Državne geodetske uprave. Roditelji djece s invaliditetom mirnim prosvjedom upozorili na njihov težak položaj i nepravdu koju osjećaju da im je donio novi zakon o socijalnoj skrbi. Mijenjaju se vremena i navike djece danas zaokupljena modernim tehnologijama, to nije dobro, poručuju stručnjaci, ali također savjetuju da im ni ne treba unaprijed planirati slobodno vrijeme, nego pustiti da sami odaberu aktivnosti. Dobar vam večer, dobrodošli u Dnevnik. Presjecanjem vrpce svečano je otvorena i na uporabu predana zgrada Centra za konverziju podataka Državne uprave u Vinkovcima. 1.800.000 kuna za izgradnju osigurala je Državna geodetska uprava u okviru projekta implementacije integriranog sustava zemljišne administracije. Financiran je sredstvima zajma Svjetske banke i iz državnog proračuna. Radovi na izgradnji zgrade započeli su u srpnju prošle godine i tada je bilo i onih koji nisu vjerovali, istaknuo je ravnatelj Državne geodetske uprave Danko Markovinović, da će se u ovako kratkom roku od 6 mjeseci stići do cilja. Novac je osiguran iz zajma Svjetske banke, a Državna geodetska uprava osigurala je sredstva za izgradnju Centra za konverziju podataka u Vinkovcima u okviru projekta implementacije integriranog sustava zemljišne administracije. Ovaj projekt pravi pokazatelj kako se dobro, kvalitetno i pouzdano mogu iskoristiti novci iz zajma. Strategija Državne geodetske uprave je sređivanje stanja u prostoru i sređivanje podataka s kojima Državna geodetska upravlja. Arhivi imaju važnu ulogu u sustavu registracije nekretnina te doprinose njegovoj pouzdanosti i sigurnosti. Digitalni arhiv neće samo čuvati arhive, nego će i omogućiti pristup i olakšati veće korištenje ovih vrijednih dokumenata. Otvaranjem centra doprinijet će se razvoju tržišta nekretnina, mogućnostima korištenja hipoteka za buduće investicije, ali i potaknuti razvoj čitave ove regije. Kada govorimo o Centru za konverziju podataka, govorimo i o novoj tehnologiji skeniranja koja će ovom drevnom gradu pomoći da zakorači što bolje u 21. stoljeće. U Republici Hrvatskoj uspostavljena su 3 centra za konverziju podataka, uz ovaj Vinkovački, u Splitu i Glini. Cilj ovog projekta je pomoći Ministarstvu pravosuđa i Državnoj geodetskoj upravi da moderniziraju zemljišno-knjižni i katastarski sustav u Hrvatskoj. Nakon što se sadašnji centar za konverziju podataka preseli iz neuvjetnih podrumskih prostorija u ove nove, najavljeno je i uvođenje druge smjene operatera za skeniranje, koji će se također financirati iz zajma Svjetske banke. Time će se omogućiti još brže i efikasnije skeniranje arhivske građe. Trenutno se mjesečno na jednom dokument skeneru može skenirati, naravno u tipu uređaja kakvim smo mi opravljeni, može skenirati oko 15.000 stranica, a na book skeneru, obzirom da radi u 2 smjene, oko 14.000 stranica. Kada se bude radilo punim kapacitetom, a to znači zaposleno 7 operatera i rad u 2 smjene na oba skenera, to će omogućiti skeniranje 45.000 stranica mjesečno. Uvjeren sam da će i ovaj objekt svom svojom funkcijom zapravo zadovoljiti i građane koji budu dolazili u geodetsku upravu, tražite podatke, rješenja, a da će zapravo i ovaj objekt biti na jedno zadovoljstvo i brži, lakši rad svih djelatnika geodetske uprave. Dobra suradnja sa Svjetskom bankom rezultirala je ovim projektom, no kada je riječ o Vukovarsko-srijemskoj županiji, ta suradnja datira već dugi niz godina i ogleda se u raznim projektima. Svjetska banka prati već ove projekte na našoj županiji više godina, razne projekte, pa i sam smo zadovoljeni jer Vinkovci su dobili recimo uređaj otpadne vode iz programa Svjetske banke. Neki općine i danas završavaju projekte Svjetske banke vodoopskrbe, odvodnje, zaštite voda i zahvala i čestitke Svjetskoj banci. Iza čijeg zajma će se uskoro krenuti i s uređenjem zgrada katastarskih ureda u Šibeniku i Bjelovaru te kupovinu zgrade u Sisku.
S poteškoćama se možemo nositi, ali s nepravdom ne. Poručili su to danas roditelji djece s teškoćama u razvoju i osobe s invaliditetom s mirnog prosvjeda na Markovu trgu. Iako je ministarstvo kasnije demantiralo neke njihove navode o ukinutim pravima, iz Vukovarske četvrti Borovo naselje donosimo primjer koji potvrđuje novim zakonom o socijalnoj skrbi uskraćena prava, a to su primjerice ukidanje statusa njegovatelja, rješavanje pitanja manjka terapeuta i asistenata, kao i problem ortopedskih pomagala. Evo priča. 14-godišnja Ana, dijete s cerebralnom paralizom, epilepsijom, oštećenjem vida, ali i brojnim drugim problemima, uskraćena je za neka od svojih prava. Dijete ima problema sa nogama, noge su loše, ima pravo na ortopedske cipele. U zakonu, ako dobije u pravilniku, ako dobije ortopedske cipele, djetetu trebaju invalidska kolica, onda ne može dobiti invalidska kolica. Ako dobije invalidska kolica, onda ne može dobiti cipele. A sve to posljedica je novog zakona o socijalnoj skrbi koji je na snazi od 1. siječnja. Odbili su nam, evo meni kao majci Aninoj, drugi puta sam predala za status roditelja njegovatelja. Predala sam prije 5 godina, odbili su me. Predala sam 22.3. prošle godine, još nije riješeno. Prvo rješenje od našeg Centra za socijalnu skrb Vukovar je došlo da nemam pravo biti roditelj njegovatelj. Roditelji samo traže svoja prava, šalju žalbe, čekaju rješenja, odgovore, a ako i dobiju obrazloženje, navodi im se da nemaju na to pravo. Pitamo se jesu li invalidska kolica dovoljna za rješavanje svih Aninih poteškoća, čija je svakodnevica nezamisliva bez pomoći njegovatelja, u ovom slučaju majke Ivane. To je dijete kojem treba staviti kaladont na četkicu, to je dijete kojem treba skinuti pidžamu, presvući ga, to je dijete koje ne može samo na WC, to je... Treba ju počešljati, treba ju očistiti naočale, treba ju obuti, staviti u to pomagalo, u auto i nju i to pomagalo, odvesti u školu, predati asistentu. Ana je vrlo sretna i zahvalna što u sebe ima asistenticu s kojom odlično surađuje i koja je pomaže u obavljanju svih školskih obveza. Ono što je drugoj djeci jednostavno je lagano, a nije jako teško. I uz pomoć nastavnika i znači kompletnu našu suradnju, Ana to evo uspješno svladava. Unatoč svim problemima i svakodnevnim obvezama s kojima se nosi, Ana je prije svega draga, vesela, nasmijana i hrabra djevojčica koja se bori svom snagom u svladavanju svih životnih poteškoća. Svoje slobodno vrijeme najradije provodi uz pjesmu. 8 godina pijam u zboru u Vukovarskim Golubićima. Sad smo izdali evo 3. CD. Na kojem sam ja normalno dala ime. Mi mali smo, ali rastemo i rasteći mi učimo o životu i ljepoti, o ljubavi i dobroti. Dobrota o kojoj pjeva Nadamo se vratit će se povratkom uskraćenih prava za koja su se mirnim prosvjedom roditelji danas pokušali izboriti. A kada je riječ o pravima, sada jedna, ako je tako možemo nazvati, u svim problemima koji su ih snašli za nezaposlene koji se nalaze u evidenciji Zavoda za zapošljavanje dobra vijest. Više neće morati svaki mjesec do Zavoda kako bi ostali u evidenciji nezaposlenih te na taj način ostvarivali svoja prava. Odlazak na Zavod za zapošljavanje za mnoge građane, osim što predstavlja obvezu, ujedno predstavlja i dodatan trošak. Od ove godine to više neće biti obveza. Redovno mjesečno javljanje je ukinuto budući nije imalo nikakav sadržaj. I to od 1. siječnja stupanjem na snagu novog zakona o posredovanju pri zapošljavanju i pravima za vrijeme nezaposlenosti. Nemamo više razine grupnih informiranja, ali postoje druge odredbe donijete naime pravilnik o aktivnom traženju posla i raspoloživosti za rad koji je i prije bio postojao, ali je sada nešto izmijenjen. S izmjenama su uvedeni neki novi načini aktivnosti nezaposlenih osoba. U prvom redu nezaposleni će imati obvezu i dalje komunicirati sa svojim savjetnikom, no na znatno drugačiji i suvremeniji način. Neće morati isključivo biti kada se radi o, dakle, ajmo reći, nekakvom kontaktu vezanu s tom jesu li se ispunili uvjeti svi koji su postavljeni u profesionalnom planu. Neće morati biti isključivo osobni, znači oni će moći biti osobno sa savjetnikom, ali će moći biti i mailom i putem telefona.
S tim naglašavaju iz zavoda da kontakti moraju biti na tjednoj razini i najkasnije u roku od 4 tjedna, odnosno redovno i mjesečno. Najvažnije je u stvari reći da profesionalni plan koji su i do sada nezaposlene osobe utvrđivale sa svojim savjetnikom dobiva još više na značaju. I evo, apelirala bi na stranke da sve ono što se utvrdi u profesionalnom planu će morati doista izvršavati. Jer će svaka aktivnost, pojašnjavaju sa Zavoda za zapošljavanje, biti praćena aplikacijama i putem kontakata sa savjetnikom. Sve aktivnosti koje će nezaposlene osobe sada provoditi s nama, zajedno, će doista imati nekakav, moraju imati nekakav sadržaj. Iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje smatraju kako će promjene od ove godine dobrom dijelu onih blizu 380 tisuća nezaposlenih znatno pomoći u potrazi za poslom. Europski dan zaštite osobnih podataka, čije je obilježavanje organizirala Agencija za zaštitu osobnih podataka, žele podignuti svijest građana da trebaju čuvati vlastita i poštovati tuđa prava na privatnost. Pravo na privatnost pripada svim građanima Hrvatske, ali i strancima. Svatko tko smatra da mu je pravo povrijeđeno ili ugroženo može se obratiti nadležnoj agenciji. Naglašeno je povodom Europskog dana zaštite osobnih podataka. Upozoreno je da povreda prava na privatnost ima u gotovo svim sferama života, u radnim i susjedskim odnosima, slučajevima direktnog i upornog marketinga unatoč protivljenju građana itd. Pozornost je skrenuta i na problem neovlaštene upotrebe osobnih podataka na internetu, lažne blogove i statuse, provale u mailove i sl. U današnje vrijeme se više mijenja odnos školskog, radnog vremena i slobodnog vremena djece. Utječe to na vrijeme koje bi trebalo biti za obitelj, a mnoge moderne navike nisu dobre. Provjerili smo kako djeca provode svoje vrijeme, ali i što savjetuju stručnjaci. Danas se djeci na raspolaganje nudi razmjerno velika ponuda organiziranih slobodnih aktivnosti. Sport, glazba, ples, jezici, informatika. Pa mislim da nemam baš puno vremena slobodnog. Idem u glazbenu, imam školu većinom puno sati, tako da nemam baš puno vremena to slobodnog. A malo je i kompjuter. Malo kompjuter, malo internet, ništa, ništa puno. Pa budem na fejsu i igram neke igrice i tako. Idem kod bake, spavam kod bake, igram se. Ili sam na kompjuteru, ili se igram s bratom. Ili sam vani s prijateljicama, a sad kad padne snijeg, onda se idem sanjati. Sati koje djeca provode izvan formalnih školskih, kućanskih ili radnih aktivnosti zapravo je slobodno vrijeme. Kako su danas djeca opterećena opširnim školskim obvezama, postaje nužnost kvalitetnim sadržajima popuniti ostatak dana. Način na koji provode danas slobodno vrijeme su stvarno različiti. Prvo, živimo u svijetu i društvu koje nudi bezbroj mogućnosti na koje se djeca mogu realizirati, ali to ovisi i o načinu na koji su vođeni od strane roditelja. Djeci tako ne treba unaprijed planirati slobodno vrijeme. Dijete ga treba izabrati samo prema vlastitim željama, ali svakako roditelji trebaju biti upoznati kako i gdje im djeca provode slobodno vrijeme. Možemo nabrojiti velik broj, kako opravdanih, tako i neopravdanih razloga zbog kojih igra i druženje unutar obitelji nisu na listi prioriteta. Nužnije je istaknuti zbog čega je to ipak važno. Ja jako preporučujem da roditelji razgovaraju sa svojim djecom svaki dan na način da ih pitaju zapravo i da se interesiraju za njihov život, da stvaraju temelje za jedan iskren i pošten odnos. I mislim da bi svaka obitelj danas trebala naći vrijeme za takvu vrstu interakcije. Naravno, oni mogu zajedno provesti vrijeme u zajedničkim igrama, kućanskim poslovima, obiteljskim hobijima, posjetima kinima, muzejima, kazališta. Znači, puno je mogućnosti na koje se članovi obitelji mogu međusobno realizirati. Iako smo svjedoci kako današnja djeca i mladež neovisno o godišnjem dobu većinom biraju internet i Facebook kao najdraže prijatelje s kojima provode svoje slobodno vrijeme, ipak možemo reći kako društvene igre i razne igračke nisu posve zaboravljeni, kao ni boravak na svježem zraku. Najviše se volimo grudvati, sanjkati. Kad je zima i kad pada snijeg, igram se s prijateljicama na snijegu i sanjkamo se. Kartati, čovječe, ne ljudi sam. Recept za kraj kako onim najmlađima, tako i starijima. Pravi prijatelji, svjež zrak, dobra igra i puno smijeha.
A za smijeh razloga ima Vladimir Bakarić i to nakon što je sinoć uspješno održana promocija još jedne njegove knjige. U organizaciji Ogranka Matice Hrvatske u Vinkovcima predstavljena je knjiga za djecu Želiš biti ja. U glazbenom dijelu nastupili su slavonski Porinovci, grupa Opća opasnost. Želiš biti ja, naslov je 13. književnog uratka vinkovačkog glazbenika i pisca Vladimira Bakarića, u kojem će posebice uživati osnovnoškolci, likovi po provjerenom receptu, dijelom izmišljeni, dijelom temeljeni na stvarnim osobama. Radi se o ekipi koja završava osnovnu školu, dakle 8. razred, i evo tako oni se bave tu sad svojim problemima, gdje u srednju školu, kako u srednju školu, sve to se upletu i razne dogodovštine, kako to već ide u dječjim knjigama, i otprilike to je lokaliteti poznati, Vinkovci, svi koji budu čitali, prepoznaće neke dijelove grada. Mogu reći da mi je bilo zadovoljstvo urediti knjigu, da tu zapravo nije bilo nekih velikih redakcijskih zahvata. Pokazuje se zapravo s 13. knjigom Vlade Bakarića da on poznaje pisateljske vještine i da je u pravom smislu riječi ispekao zanat. Vladimir Bakarić respektabilno je ime u dječjoj književnosti, a i Želiš biti ja svakako će naći put do čitatelja, kaže Pšihistal. Prvo poglavlje kojim on zapravo mene apsolutno impresionirao je cijelo poglavlje samo opis Nikine sobe, tako dinamičan i tako dobro složen da može svakako održati pozornost i na neki način odrediti čitatelja gdje da se smjesti. Izdavač knjige je Biblioteka Grafiti Ogranka Matice Hrvatske u Vinkovcima, a s obzirom na teže financijske uvjete danas što osjete i autori, Bakarić ističe zadovoljstvo i zbog novog uratka i zbog Biblioteke Grafiti. Koja i dalje jedina takva van Zagreba specijalizirana za djecu i mlade i već 19. knjiga u toj biblioteci, dakle stvarno se možemo hvaliti. A mi se možemo pohvaliti da smo stigli do kraja još jednog dnevnika. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Hvala vam za pozornost i ugodan nastavak večeri.